Na Međunarodni dan starijih osoba smatram da je važno da se podsjetimo koliko je bitna cjelovita skrb o starijim osobama. Nažalost, u hrvatskom društvu, pogotovo u političkom prostoru, kada se razgovara o starijim osobama, najčešće se razgovara prigodničarski, prije samih izbora, za vrijeme izborne kampanje i to isključivo u kontekstu podizanja mirovina. Najčešće se u praksi pokaže da je riječ tek o lažnim obećanjima. Ono na što ja želim staviti naglasak je da smo apsolutno svjesni da je nužno podići ekonomski standard naših umirovljenika kako bi mogli imati dostojanstvenu starost. Međutim, isto tako, na Međunarodni dan starijih osoba želim podsjetiti sa konkretnim prijedlogom kako bismo mogli unaprijediti njihov položaj u društvu. U tom smislu u Hrvatski sabor uputila sam rezoluciju o položaju i pravima starijih osoba. Prvi cjelovit dokument koji se pravima i položajem starijih osoba bavi na sustavan način. Riječ je o rezoluciji koja ima stručnu podlogu. Nju su zajednički, interdisciplinarno izradile čak 4 profesorice Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. To su profesorica Roksandić, profesorica Rusac, profesorica Majstorović i profesorica Korać-Graovac. 4 naše stručnjakinje za prava starijih osoba zajednički su izradile dokument na tragu svih aktualnih svjetskih i europskih dokumenata koji pruža novi pogled na položaj i prava starijih osoba. Nažalost, trenutno je situacija takva da, s obzirom na odnos između vladajućih i oporbe koji se uobičajuje u hrvatskoj politici, navedena rezolucija, unatoč njezinoj znanstvenoj i stručnoj podlozi, još uvijek nije došla na dnevni red jer je riječ o oporbenom prijedlogu. S obzirom da čujem najave od vladajuće strukture da će oni donijeti nacionalnu deklaraciju o položaju pravima starijih osoba, dakle svjesni su potrebe takvog cjelovitog dokumenta, podsjećam da je struka već izradila jedan dokument koji sam uputila u Hrvatski sabor koji stoji na čekanju. No položaj koji treba unaprijediti i prava starijih osoba ne smiju biti na čekanju. I ovdje je doista moguć stručni, znanstveni, ali i politički konsenzus, jer je riječ o temi koja se tiče svih građana Republike Hrvatske. Kako bismo unaprijedili položaj i prava starijih osoba, njihovim je problemima potrebno pristupiti na sustavnoj razini. U tom smislu, u ovom kontekstu, podsjećajući se na Međunarodni dan starijih osoba, trenutno bih istaknula barem 3 goruća problema s kojima se moramo suočiti. Jedan se tiče nasilja nad starijim osobama. Poznata je činjenica da osim što imamo zabrinjavajuće brojke koje ukazuju na učestalost nasilja prema starijim osobama, riječ je o dobnoj skupini koja zbog svoje specifične ranjivosti i zbog činjenice da su najčešće izloženi nasilju od strane svojih skrbnika, svojih bližnjih u svojim obiteljskim domovima, to isto nasilje često od srama i ne prijavljuje. Štoviše, za neke od njih, primjerice za muškarce starije životne dobi, ne postoje niti adekvatni centri skloništa u koje bi se mogli skloniti u slučaju obiteljskog nasilja. U tom smislu smatram da je nužno osnovati posebno pravobraniteljstvo ili poseban odjel unutar postojećih pravobraniteljstva koji bi se posvetio upravo skrbi za prava starijih osoba. Nastavno na to, znamo koliko je specifična situacija za osobe starije životne dobi kada trebaju rješavati svoje pravne probleme. U pogledu rješavanja njihovih pravnih problema, nužno je postupati s osobitom osjetljivošću i sa osobitom hitnošću, jer ne smije postati pravilo, što je danas često slučaj, da njihovi slučajevi u pravnom smislu ne dočekaju epilog za njihovog života. To je nužno što ranije promijeniti. I onaj možda i ključni problem s kojim se susreću osobe starije životne dobi i svi njihovi najmiliji koji se skrbe za njih, tiče se institucionalne skrbi. U Hrvatskoj nedostaje dovoljno domova za starije osobe. Ne samo da nedostaje dovoljno domova za starije osobe, nego u njima često nema niti adekvatne skrbi. Mnogi od vas sigurno su se i susreli s tim problemom, da u trenutku skrbi za svoje osobe dolaze u situaciju da osobe koje su tamo smještene nema tko izvesti u šetnju ili barem dovesti do zajedničke sobe, jer nerijetko jedna osoba se brine čak za 40
osoba starije životne dobi koje su smještene u istom domu. To nije dostojanstvena starost. I u tom smislu potrebno je itekako pojačati institucionalne kapacitete, ali i osnažiti mogućnosti koje pruža skrb od kuće u svu ostalu dodatnu pomoć kako bi osobe koje to žele, a koje su starije životne dobi, što dulje mogle ostati unutar vlastitih kućanstava, time rasteretiti institucije, ali i živjeti kvalitetni život, što trenutno nije moguće. Ono što želim posebno naglasiti, uvažavajući stručne savjete, je činjenica da nemamo domove koji su specijalizirani za osobe oboljele od demencije, što je sve češći zdravstveni problem. Jednako kao što nemamo ni registar osoba oboljelih od demencije, koji su nam nužni kako bi toj specifično ranjivoj društvenoj skupini osoba starije životne dobi mogli pružiti adekvatnu skrb. Kvalitetni domovi za osobe starije životne dobi, uz kvalitetni nadzor tih istih domova, jer znamo što nam se u prošlosti događalo, da smo imali i neprijavljene domove za starije osobe u kojima su nestručne osobe se skrbile o osobama starije životne dobi, a nažalost u nekim slučajevima to je imalo i tragičan epilog. Kvalitetni domovi, pravodobna pravna skrb i jednako tako posebno pravobraniteljstvo koje bi se posvetilo osobama starije životne dobi, sigurno bi omogućili da se bar oko dijela sustavnih problema konačno fokusiramo na to i doprinesemo dostojanstvenoj starosti građana Republike Hrvatske. Osim tih konkretnih rješenja koje su kroz ovu rezoluciju upućena Hrvatskom saboru od strane struke i kojim je bila čast predložiti, isto tako želim naglasiti da je potrebno i promijeniti pristup prema osobama starije životne dobi. Njih se ne smije podcjenjivati i zloupotrebljavati u političke svrhe na način da ih se prigodničarski sjetimo tek prije samih izbora i onda licitiramo njihovim mirovinama, gađajući ih tamo gdje su najranjiviji, dajući lažna obećanja i smatrajući da njihove glasove možemo kupiti. Kada kažem da je potrebno promijeniti odnos prema osobama starije životne dobi, to znači da je potrebno osnažiti međugeneracijsku solidarnost, podsjetiti se na njihov doprinos društvu i omogućiti taj doprinos i danas za sve one koji žele aktivno sudjelovati u društvu i dozvoliti da i oni budu i dalje aktivni članovi našeg društva. Za međugeneracijsku solidarnost smatram da se također može mnogo učiniti u zakonskom smislu i stoga bih htjela ovo obraćanje zaključiti sa podsjećanjem da su i naša najmlađa generacija i naši stariji itekako povezani. Pa bi tako primjerice kroz prijedlog koji sam uputila Hrvatskom saboru da se godine studiranja mogu otkupiti i na kraju ući u staž, naša država povezala naše najobrazovanije članove društva i osobe starije životne dobi kojima bi se na kraju njihovog života pri odlasku u mirovinu vrednovala činjenica da su studirali. I to je međugeneracijska solidarnost u praksi. Na kraju još jednom apeliram na vladajuće da uvaže stručni prijedlog koji se već nalazi u Hrvatskom saboru rezolucije o položaju i pravima starijih osoba i da imamo priliku zajednički, nadpolitički, konačno, nakon izbora, osobama starije životne dobi pristupiti na jedan dostojanstven i cjelovit način kako i zaslužuju.